imam duže vremena probleme sa koljenima. Pa imam poteškoću kada padam na seždu. Ja obavljam namaz tako što stojim na kijamu, kako i treba. Idem na ruku i kada trebam pasti na seždu, sjednim na stolcu, stavim ruke na koljena i pognijem se naprijed što više mogu. Je li ispravno tako da radim? Da, ovo je najbolja situacija koju čovjek može da uradi. Ako čovjek ima problem s koljenom i ne može samo seždu činiti, on će onda stajati normalnu namazu jer je stajan na mazu farz, rukn, obaveza. Učinit će ruku kako treba. E kada dođe u situaciju da ide na seždu, on će sjesti na stolcu, staviti ruke na koljena i pogijeti se koliko može. To je znači ispravno. Nakon toga će se vratiti, opet će učiniti seždu i tako dalje. Tako da osoba koja ima problema sa koljenom, ne može činiti seždu, činit će ostali radnju na mazu ispravno Čin će ih znači potpuno kada dođe do momenta odlaska na seždu, on će sjesti na stolicu i činit će seždu tako što će ruke staviti na koljena, a ne u zrak. Znači ruke idu na koljena i nagijeće se koliko može naprijed i to je ako Bog da ispravno.